Ja bih htjela ovdje u biti pitati gospodina Milanovića kako on objašnjava da je više puta posjećivao gospodina Dodika, koji mu je u biti postao i gotovo jedini međunarodni sugovornik i ugošćivao ga dapače i kod sebe na Hvaru, a kad bi posjetio ga u Banjoj Luci, nije posjećivao i mario za Hrvate koji su napustili i raselili se iz tog kraja, o kojima na kraju nije brinula Hrvatska država dovoljno, nego samo prigodničarski. Na kraju se briga o njima svela na crkvu, na umirovljenog biskupa Komaricu, koji daje sve od sebe da očuva to malo hrvatskog naroda u tim teškim uvjetima u kojima oni žive. Ja bih htjela iskoristiti ovu priliku da pitam gospodina Primorca jednu stvar. Nije li vama bilo neugodno prilikom predaje potpisa u Državnom izbornom povjerenstvu da je preko puta gospodina Josipa Salapića sjeo nitko drugi nego Andrej Plenković glavom, a vas je posjeo sebi s lijeve strane, nadalje je on vodio konverzaciju sa gospodinom Salapićem? Nije li to za vas ponižavajući položaj i kako si vi tako nešto, ako pretendirate biti predsjednik, uopće možete dopustiti? Ja imam jedno pitanje za gospođu Selak Raspudić. Kako se vi svako toliko prikazujete kao neki desni kandidat, a bilo bi korisno da kažete cijeloj javnosti tko su vaši uzori i mentori i učitelji akademski na sveučilištu, marksističke orijentacije, od kuda ste vi potekli i kako je vaše prava orijentacija. Hvala, gospođo Lozo, ipak, izvolite. Ja bih htjela u biti ovdje, ne znam hoće li mi se kasnije još ukazati prilika s obzirom na vaša pitanja, pitati gospodina Primorca zbog čega u cijeloj svojoj kampanji u biti plagira moje ideje. Otkako sam najavila da ću se zalagati za proglašenje Stepinca svetim, vi ste odmah izvukli njegovu bistu. Onda sam se zalagala za progon Titovih zločina iz komunista. Vi bi sada iskapali ta grobišta, pa što vaši u HDZ-u nisu formirali ponovno onaj ured kojeg je vodio profesor Hebrang, a kojeg je sadašnji predsjednik Milanović, tadašnji premijer, ukinuo još 2012. godine. I imate li vi uopće iti jednu originalnu svoju ideju? Hvala vam, gospođo Lozo.